uz moju bih, dalje je bliže. Praznično je danas u domu Dangubića. Praznična trpeza prepuna je slastica i gotovih jela. Dan je počeo zajedničkom molitvom i doručkom, jer narodno vjerovanje kaže kako započneš Božić, takva će ti biti cijela godina. Na stolu je česnica sa grančicom drveta za zdravlje i novčanicom za blagostanje. Bitno je da se čovjek nada uvijek u životu, da prenosi neku finu pozitivnu energiju, pa kogod onaj da nađe, ja svima želim, znači, da budu uspješni, veseli, zdravi prije svega u svakoj godini, ne samo ovoj godini koja ide ispred nas. Božić je blagdan u kojem se slavi rođenje Isusa Hrista, ali i podsjeća na snagu zajedništva u današnjem vremenu otuđenosti. Zato Dangubići posebno njeguju ljubav i bliskost sa prijateljima i komšijama. Upravo sad očekujemo naše prijatelje koji su i muslimani i katolici. Sve mi zajedno slavimo svake godine, sve naše slavimo svake godine sve naše zajedno praznike i naše i njihove, tako da, odnosno sve su to naši praznici, da se tako izrazimo, s naših naroda, pa kogod izvuče, sretno mu bilo. Porodica Dangubić, koja je nedavno dobila i novog člana, svima upućuje najljepše želje u danima blagdana, ali i cijeloj godini. Želim svima, znači, veliku porodicu, zdravlje, sreću i veselje, da svi zajedno spustimo tenzije, da se volimo, družimo, zajedno pjevamo i posjećujemo jedne druge.